Hrvatski narode, ja sam Darko Tolić, dopredsjednik Autohtone Hrvatske stranke prava. Evo, nakon nekog vremena sam se opet ovdje vratio u Zagreb i obišao sam grad i sve više me boli srce kada vidim kako se naš narod sve više otuđuje od naše domaće narodne kulture i priklanja se zapadnjačkim, pogotovo američko-britanskim kulturološkim dobrom. Nema dućana u kojeg ne uđem, a da ne čujem američko-britansku glazbu, neprirodnu, agresivnu i divlju. Kad se vozim tramvajom, nema da kraj mene sjedi neka mlada osoba i da sluša degenerične divljačke ritmove. To je loše jer to nas odvraća od naše domaće baštine, našeg hrvatskog identiteta. Kako se tako nastavi, za nekoliko godina ćemo postati globalizirana rulja koja je izgubila svaki korijen hrvatstva. I to treba spriječiti. Moramo se boriti da hrvatska narodna kultura opstane, hrvatska glazba, hrvatski slikopis, hrvatski običaj, hrvatska hrana i tako dalje. Znači, to je jako bitno, da mi domoljubi, rodoljubi budemo primjer i uzor i da živimo hrvatstvo kako želimo vidjeti i u drugima. Stoga svaki pojedinac ima dužnost da širi i čuva hrvatsku narodnu baštinu. To je bitna bitka današnjice. Danas se ratovi vode psihološkim sredstvima. Masovne medije nas otuđuju od naše vlastite domovine i žele da budemo sve više skloni njihovim izopačenim vrijednostima, materializmu, drogama, nasilju, svakakvim perverzijama. I to je bitno prepoznati i protiv toga se braniti i živjeti čestite, poštene i viteške ideale. Samo tako ćemo moći opstati kao narod i spasiti se od globalizacije koja ruši korak po korak sve nacije svijeta. Zapadni svijet je skoro pao, na zapadu nećete vidjeti više nikoga ko gaji domaću kulturu, samo su svi materialisti, hedonisti i jednostavno odcijepljeni od svega dobrog i zdravog, a to se ne smije dogoditi u Hrvatskoj. Narodi koji su bili pod komunizmom su koliko toliko uspjeli sačuvati neki moral, neki red i neku tradiciju, tako da Poljaci, Mađari, Hrvati, Ukrajinci, Rusi, Bjelorusi i tako dalje će se moći spasiti od globalizacije ako se budemo probudili i ujedinili i čuvali našu narodnu baštinu. A još bih dodao da mi smeta i da mi je tužno što se toliko domoljubi dijele na razne strane. I još bih pozvao sve čestite Hrvate, posebno mlade, da se priključe nama, autohtonim pravašima, jer smo kao jedini dosljedni sljedbenici dr. Ante Starčevića i kasnijih pravaših velikana poput Ante Paradžika i Blaža Kraljevića. Mi smo jedna sveobuhvatna stranka koja želi Hrvatsku na svim područjima obnoviti i poboljšati. Ne samo gospodarstvo, nego i moral, tradiciju, kulturu i sve ono što čovjeka čini snažnim, ponosnim i postojnim. Bitno je da se ujedinimo i da narod prepozna da smo mi jedina stvarna pozicija novom svjetskom poretku i globalizaciji. Mi smo jedini koji spominjemo međunarodne moćnike, koji razaraju našu naciju, koji brišu nacije, koji žele da budemo jedna stoka u svjetskoj državi čipirana i nesposobna za oslobodilačku borbu. Iz toga vremena su jako burna i važno je da se izgovara ta strašna istina, a osim nas to nitko ne čini. Stoga pozivam sve snage koji su svjesni te opasnosti da nas se priključe i da nas pojačaju, jer samo sa masom možemo promijeniti državu temeljito. To bi bila moja oproštena poruka, nadam se da će stranka u budućnosti biti sve jača i jača i kad se sljedeći put vratim da ćemo biti sila koja će moći provoditi snažnu i učinkovitu politiku. Pozdravljam vas sa Bog i Hrvati, Hrvatska Hrvatom.